Predstavljen je zbornik izabranih radova u sklopu projekata poticanja novinarske izvrsnosti u 2020. Riječ je o projektu Ministarstva kulture i medija te Agencije za elektroničke medije u vrijednosti oko 1 000 000 kuna. To nije socijalni fond, to je poticanje izvrsnosti u novinarstvu. I to nije fond koji je namijenjen samo novinarima koji su bez posla. To je fond koji potiče i novinare koji su zaposleni, a izvrsni su u svom poslu. Niti ovaj susret nije mimoišao pitanje u kakvom je stanju današnje novinarstvo, te je li ono u krizi. Danas je to naše novinarstvo u biti copy-paste novinarstvo prvenstveno. Jel? Provere činjenica toliko i nema, čak nekad i razno razni fact-checking portali, ona je jedna lijepa hrvatska riječ, to rade umjesto nas novinara. I nekako smo došli u ova dva desetljeća od, sad opet moram malo na engleski, od copyrighta, od neophodnosti poštivanja autorskih prava novinara do right to copy. Danas je izuzetno teško naći izvorno novinarsko djelo. Možda da idemo raditi istraživanja, to bi bilo ispod 10%. Novinarstvo nije ipak, pokazuje to i ovaj projekt, nije ipak dobro, a nije niti moguće potpuno prepustiti tržištu. Mislim da novinarstvo kao preduvjet funkcioniranja demokratskog društva i kao preduvjet da bismo kao društvo uopće mogli opstati, dakle da bismo mogli donositi informirane odluke, treba i potporu te javnosti, toga društva, a u današnje vrijeme se lome nekadašnji temelji na kojima je novinarstvo kao posao opstajalo, a to znači prodaja konkretnih novina, pretplata na konkretne medijske sadržaje. Danas u digitalno doba naprosto se traže nove mogućnosti preživljavanja novinarstva kao posla, kao struke uopće. Stoga novinarska kriza, ističe dr. Mikić, nije toliko kreativna koliko je egzistencijalna. No unatoč svemu, nemjerljiv je doprinos novinarstva društvu. I bez doprinose, kad gledamo jednostavno brojke članaka i tema od kraja 60-ih pa onda do danas koje se bave, kao i u ovom zborniku koje se bave bitnim ljudskim temama, vidimo ogroman skok u novinarskom pisanju vezan upravo za teme ljudskih prava kod najvažnijih i najetabliranijih tiskovina, ali i elektroničkih medija. I u tom smislu je nemoguće zamisliti da važnost koju mi pripisujemo ideji ljudskih prava, danas nemoguće zamisliti ili govoriti o toj ideji i njenoj snazi na tako visokoj razini bez upravo tog doprinosa koju je novinarska profesija dala. Cilj ovog projekta je jačanje medijske slike društva, a među tekstovima su i radovi novinara Laudato televizije.